A u nastavku ponovno o vladinim ekonomskim mjerama. Skype-om iz Koprivnice uključuje se Sanja Pernjak, računovotkinja. Dobrodošli. Evo, imate razloga za zadovoljstvo zapravo, jer onaj vaš glavni zahtjev svih servisa računovodstva da se produži rok za financijsko izvješće, produžen je do kraja lipnja. Hoće to sad biti dovoljno vremena? Pa, hvala. Pozdrav svim gledateljima N1 Newsrooma. Moram se na početku prvo zahvaliti vladi i ministru Mariću ispred svih računovođa, a prvenstveno ispred svoje udruge računovođa pri HGK i inicijative profesionalnih računovođa u kojima sam članica vijeća. Naravno, mi smo iznimno ponosni i sretni zato što što je vlada ipak usvojila naš apel koji prvenstveno je bio usmjeren na očuvanje zdravlja nas i naših radnika, a nakon toga na sve ove obaveze čiji smo mi realizatori. Kako ide ova obrada zahtjeva za minimalnom plaćom? Evo, vidimo sad je povećana na 4000 kuna. Jeste li već od onih prvih mjera imali puno takvih primjera? Koliko imam informacije danas, jako puno zahtjeva je već obrađeno, sredstva su već sjela na žiro račune. Nekima je sjelo po onim prvim zahtjevima, jer mi smo najveći dio zahtjeva podnijeli do 31.3. jer je tako pisalo, odnosno imali smo upute od Zavoda za zapošljavanje, da sve zahtjeve koje podnosimo do 31. ožujka ulazi i plaća ožujka. Tako da smo se jako žurili podnijeti zahtjeve do 31.3. i dosta zahtjeva je sada već u obradi, ljudima sjedaju novci, a imamo informacije da će onima kojima su sjela i iznosi od 3250 sjesti i razlika do 4000 kuna. Kako će sad u praksi funkcionirati ovo kad će država na taj krizni minimalac plaćati doprinose? Pa mi još uvijek ne znamo kako će to funkcionirati. Mi prvo moramo dobiti sve na pismeno, uključujući i ovu odgodu roka koja nam je jučer najavljena na sjednici vlade. Očekujemo da ćemo sve imati pismeno, pretpostavljamo ponedjeljak ili utorak. Kako će to funkcionirati? U pravilu mi smo dobili informaciju da smo obvezni sva izvješća predavati kao što smo ih radili do sada. U visini bruto plaća koje svaki poslodavac ima ugovoreno sa svojim zaposlenikom, što znači da ćemo mi plaće provesti. Zaduženja obveznih doprinosa bi se trebala odgoditi ili sad ovom mjerom biti plaćena od strane zakonodavca, što bi zakonodavca u ovom slučaju koštalo kod zaposlenika koji je do 30 godina i kod kojeg se koristi mjera osobe mlađe od 30 godina 5000 kuna, jer je 1000 kuna doprinos za mirovinsko, 4000 kuna je osnovna plaća, a kod onog radnika kod kojeg se ne koristi ta mjera, zakonodavac bi imao trošak od 5825 kuna. E sad, kako će zakonodavac moći kontrolirati poslodavce kojima uplaćuje ovaj krizni minimalac da će uistinu radnik dobiti na kraju svih tih 4000 kuna? Hoće li izravno se dakle uplaćivati na njihov tekući račun ili će se davati novac poslodavcu pa će on kao i inače dijeliti te plaće? Koliko imam do sada informaciju i po zahtjevima koje smo mi podnijeli HZZ-u, poslodavac će primiti potporu, jer to je potpora u stvari za plaću ovoga poslodavcu. Zakonodavac ima vrlo jednostavnu mjeru kontrole isplate plaća. Dakle, mi smo obvezni podnijeti pri isplati plaće poreznoj upravi JOPPD obrazac. To znaju svi računovođe i svi poslodavci šta to znači, kako je, to je jedinstveni obrazac poreza, doprinosa i prireza. Provođenjem tog obrasca mi smo obvezni svakom radniku na njegov tekući račun isplatiti plaću i platiti obvezne doprinose. Da li će se ti doprinosi plaćati ili će ih zakonodavac stornirati sa našeg zaduženja, to ćemo još vidjeti, to očekujemo još uputu za to.
A kontrola samih isplata je vrlo jednostavna. Kao što je to prije bila kontrola kada je poslodavac imao neku mjeru sufinanciranja zapošljavanja, mi smo kao potpisnici tog ugovora bili obvezni Zavodu za zapošljavanje dostaviti izvode iz kojih je vidljivo da je radnik primio plaću, izvode iz kojih je vidljivo da smo platili doprinose i predani JOPPD, potvrdu predanog JOPPD obrasca. Dakle, procedura je, pretpostavljam da će biti takva, ali vrlo jednostavna. Vama zvuči jednostavno, u praksi ste, ali vjerujemo da će biti i transparentno. A što će otpis poreza ovaj 3 mjeseca, dakle i na dohodak i na dobit i doprinose, značiti zapravo za ta mala poduzeća? Vjerujem da u praksi znate koliko je to njima inače bilo opterećenje. Pa to je u stvari ova četvrta točka zahtjeva za odgodom plaćanja doprinosa. Ona se u pravilu odnosi na obveznike poreza na dodanu vrijednost koji obračunavaju prema izdanim računima. Dakle, u trenutku kada izdaju račun, obvezni su platiti PDV za to razdoblje. Neće previše utjecati na porezne obveznike koji su takvi obveznici, a imaju naplatu u gotovini. Jer govorite o PDV-u, je li? Da, govorimo o PDV-u. Aha, dobro. Ja sam mislio na ovaj otpis poreza na dohodak, ali da, i PDV će se sada, dakle, tek kad se naplati isplaćivati. Zašto mislite da to neće pomoći baš svima? Zato što onaj ko se bavi ugostiteljstvom ili ima čistu naplatu putem ovoga fiskalne blagajne, on ne može dokazati da mu izdani računi nisu naplaćeni, jer su mu svi naplaćeni. Dakle, on je obvezan platiti PDV. Mislim da je ova obveza plaćanja PDV-a prema naplati u stvari pravedna za svakog poreznog obveznika, a i onako će ovi porezni obveznici koji su prestali sa radom, neće niti biti obveze u sljedeća 3 mjeseca jer ne rade. Prema tome, može biti koristi malim poslovnim subjektima koji se bave prodajom većinom putem transakcijskih računa, ali u tom slučaju moraju dokazati koji postotak izdanih računa im nije naplaćen, pa će se u tom postotku i pretpostavljam, jer nemamo još uvijek upute, raditi i odgoda plaćanja, odnosno otpis. I na kraju, kakva je situacija u vašem sektoru? Kako rade računovođe i knjigovođe u ovoj krizi? Čuo sam da zapravo imate problem pridržavati se onih pravila o društvenoj distanci u svojim uredima. Pa da, većina ureda je organizirala rad ili u 2 smjene, ili dolaskom radnika svaki drugi dan, jer preporukama stožera civilne zaštite dužni smo osigurati barem 2 metra od radnika do radnika distancu. Ukinuli smo rad sa strankama i dokumentaciju primamo samo u poštanski sandučić ili u kutiju. Nakon toga ju stavljamo malo na provjetravanje i primamo ih sa rukavicama, jer svi smo u bojazni za očuvanje zdravlja i u pravilu ne znamo ni sami kako taj virus zaista funkcionira. A ne možete organizirati poput drugih rad do doma? Nažalost ne. Upravo radi toga jer imamo nebrojeno mnogo certifikata koji su nam instalirani za ulazak na zdravstveno, na mirovinsko, na poreznu upravu, na FINU. To je jedan prvi od problema. Drugi nam je GDPR koji nam je nametnut od prošle godine, gdje naprosto ne možemo nositi doma dosje radnika niti dokumentaciju temeljem koje moramo ili prijave radnika raditi ili odjave radnika, a i samu dokumentaciju nanašat kući. A nažalost, računovodstvo se radi obradom dokumentacije. Ne može se ni na jedan drugi način obrađivati, nego naprosto uzmete dokumenat, proknjižite ga i odložite u registrator. To je jedna stvar. Druga, velika većina računovođa nema programe u cloudu da bi mogla od kuće raditi, nego imaju instalirane programe na svojim serverima putem kojih pristupaju obradi. Hvala vam najljepša na gostovanju. Bila je ovo Sanja Pernjak, voditeljica računovodstvenog servisa iz Koprivnice. Hvala i vama.